Dobrodošli. Evo nas opet, dragi ljubitelji prirode i planinari. Danas idemo u posjetu vrhu broj 36, Ječmište. To je vrh koji se nalazi u regiji 6, Žumberačko gorje i također se nalazi na Žumberačkom gorju. Mi krećemo pokraj sela, recimo Grič, budući da ovaj vrh Ječmište je jako udaljen od svih naselja, tako da recimo pokraj sela Grič u Zagrebačkoj županiji, tamo negdje ćemo se parkirati i ići do vrha. Vrh je visok 976 metara. Očekujemo relativno toplo vrijeme, možda će biti dosta oblačno, jesen je, prevrtljivo i tako. Evo, to bi bilo to, pa da vidimo kao i uvijek našu komutrutu. Ruta, evo ga, ovdje ćemo se parkirati i idemo gotovo ravno, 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 ovdje je malo skretanja, prek do vrha Ječmište. Očekivano vrijeme hoda 58 minuta. Udaljenost 3,07 km, znači 120 metara uspona i 120 metara spuštanja. Cijelo vrijeme je planinarski put 3,05. Evo profil uspona 4, 6, 7. Najveći uspon je 13%. Znači, opće nema velikih uspona. Cijelo vrijeme se lagano, lagano penjem. Vrh Ječmište, evo, nalazi se gotovo u središtu Žumberka. Vidite, čak ni nema nekih velikih cesta. Znači, s ove glavne ceste ovdje negdje skrećemo, tu i tu se parkiramo. Znači, to bi bilo to. Gotovo u srcu Žumberka. Vrijeme očekujemo, pa toplo, nekih 17 do 20 stupnjeva. Od opreme uzet ćemo litru vode, uzet ćemo jaknu u slučaju kiše ili vjetra da se možemo zaštititi, budući da je jesen, promjenjivo je. I to bi bilo to, evo od rute, vidite, jednostavna ruta u jednom smjeru i natrag, 3 km ne preteško i tako. Znači, trebalo bi biti ok. Evo, da vidimo sad gdje smo to stigli u srce Žumberka. Tu smo, parkirali smo se, evo ovdje kod lovačkog doma Kuna, sad ćete vidjeti. Ovdje dolje se kreće. Znači, gotovo tu. Evo, vidite. Lovački dom Kuna. Da pokrenemo našu navigaciju, kao i uvijek. Ječmište, 976 metara. Evo. Evo ga, sad ovdje dolje i krećemo. Pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Ovdje s glavnog puta skrećemo u šumu. Evo tu počinje uspon do Ječmišta. Vidite. Sad dalje vodi ovakav put. Dolazimo do jedne livade. Evo. Tu vidite ovaj Žumberak, dio vam je stvarno pravi rezervat prirode. Park prirode. Sve je očuvano, nema ljudi, nema jeleni se po cesti pasu i tako. Dva, tri jelena sam već vidio. Pa dođem s autom, ja stanem, onda se oni polako maknu i tako. Znači, prava očuvana priroda. Evo, vidite kak je lijepe jesenske boje. Evo, ovako vam izgleda uspon na Ječmište. Ovuda smo stigli. Vidite, penjemo se, penjemo. I sve smo bliže. Ovuda gori. I evo nas, to je to, stigli smo na vrh Ječmište. Vidite kako vam vrh Ječmište izgleda. Evo ga. 978 metara. Evo, kazalo. Japetić 6 do 7 sati. Pliješ sat i 30. Evo, vidite. Tu.
Ovdje vam se nalazi žig. Da vidimo ima li šta unutra u kuti. Pa, teško se otvara. Sad ćemo mi to otvoriti. Da smo mogli poslije zatvoriti. Ovdje tu malo zapinje. Evo ga, uspješno. Eto vam je knjiga. Knjiga gostiju. Evo vidite. Tvornica olovak. Ima li kakav žik? Jako je uska kutija. Koliko ja vidim, nema žiga. Nema žiga. Samo je kao jastučić, ali ne znam niti da li je u uporabljivom stanju. E sad moramo to i zatvoriti. Da, budem ja zatvorio. Evo. Da vidimo sad rutu, kao i uvijek. Da vidite malo kako vam to izgleda. Znači, raslinje, nema baš neki pogled. I ovo je vjerojatno prilaz s drugog smjera. Sve je obraslo raslinjem. Vidite gdje se nalazimo. Ječmište, točno na vrhu. 978 metara. Evo kud smo sve hodali. Od lovačkog doma. Evo, od A do vrha. Evo, to bi vam bilo to. Ima ovdje malo prije vrha, ima povišena jedna, pa nešto kao za razgledavanje neka piramida. Pa ću se popeti gore i pokazat vam panoramu sad u povratku. A ovdje još ja uzmem žig, slikam se i to je to. Vraćamo se, evo, vraćamo se ovdje istim putem kojim smo i stigli. Evo, stigli smo ovuda, po ovoj livadi. Evo, to je to, znači vraćamo se, izgleda brzo, a stigli smo i odmah se vraćamo. A dobro, još sam ja jedno vrijeme na vrhu, što nemamo na snimci. Evo, pa vidimo se kod panorame. Popeli smo se na ovu, pa... piramidu za razgledavanje ili tako nešto. Evo, pa da vidimo panoramu. Evo vidite. Pogled. I jesenske boje. Evo. Mislim da je ono Sljeme i Zagreb. Zagreb baš na kameri se ne vidi, ali Sljeme se vidi ova. Ova svijetla i ovaj vrh. No, vidite, to vam tako izgleda. Dosta je oblačan i tmuran dan. No, tamo malo bez oblaka. I to vam je cijeli krug. Mi se nalazimo na toj, nekoj razgodnoj. Recimo to tako, piramidi, ali mislim da je lovačka čeka ili nešto slično. Iako je napravljena od stupova strujnih za kabove. Evo. Uglavnom to vam je znači malo prije ječmišta ovdje. Jedna livada i pogled s nje. Evo. I sad dalje nastavljamo se spuštati. Spuštamo se do livade po ovom klancu. I sve smo bliže. Dok kad dođemo do livade, onda pređemo preko livade i kod automobila smo. Znači, brzo smo natrag. Ovdje smo izašli iz šume. Evo, tu je jedan znak. Oznaka. I sad idemo dalje preko livade. Evo jedna, recimo, kao zanimljivost. Vidite, imamo kamenja. Slično kao na Velebitu i Polici. Imamo kamenja i šuma, znači kameni bijeli vrh. Vidite, recimo zanimljivost.
I nema baš puno ovdje zanimljivih stvari kod ječmeništa. I evo ga, obišli smo još jedan vrh. Vrh ječmište završen. Obiđen i sad kao i uvijek da zaustavimo našu navigaciju. Evo ga. Tu vidite gdje smo, crvena točka. Finish and save. Evo. Hiking yes. Skip. Ječmište 976 metara. Evo vidite rutu. Vrijeme hoda 0 sati 42 minute. 3,35 km. I da vidimo profil uspona. Pa evo, ima uspona, ali nije preteško. 140 metara gore i 140 metara dolje. Evo ga. To vam je, tu je lovački dom. To vam je, znači, vrh ječmište Žumberačko gore. I sad, kao i inače, ako vam je koristan ovaj video, ako ćete možda i vi ići ovim putem do ječmišta, lajkajte ovaj video, pretplatite se, pogledajte ostale posjete moje vrhovima. Imate playlistu svih hrvatskih vrhovi na mojem YouTube kanalu robertnuli.youtube, a ima i web stranica robertnuli.com. I za kraj, ako možete, možda podijeliti koju kunu, već znate ako gledate, skupljamo fond za Južnu Hrvatsku, za posjete Dalmaciji, hrvatskim otocima i tako. Sve je dolje skupo, pogotovo ako idemo u sezoni, a cilj je posjetiti sve hrvatske vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice. Evo, to je bilo to. Ugodan dan vam želim, pogledajte sljedeći video i pozdrav!